Dobrodošli u vijesti, evo što izdvajamo. Uz povik "Dosta je bilo lopovluka", njemački Hrvat bacio molotovljev koktel na hrvatski konzulat u Düsseldorfu. Sanaderov prijatelj Mladen Barišić, ravnatelj carine i bivši rizničar HDZ-a, uhićen po nalogu USKOK-a u aferi s tvrtkom bliske prijateljice Nevenke Jurak. Borba za pozicije u Nogometnom savezu. Držeći stranu Markoviću, Mamić neprestani od napada na Pantovčak. Josipović kaže nema pojma. Usred bijela dana u centru Düsseldorfa odjeknule su dvije eksplozije. Sredovječni muškarac napao je zapaljivim molotovljevim koktelima zgradu hrvatskog konzulata. Plamen je brzo ugašen, ali je konzul ipak hospitaliziran jer se nagutao dima. Što je bilo u glavi napadača istražuje njemačka policija. Napad molotovljevim koktelima na hrvatski konzulat odjeknuo je Düsseldorfom u sred bijela dana. Terorističke metode uzbunile su i Njemačku i Hrvatsku, no ne i Dirka Klepfela koji je u trenucima kaosa ostao miran i postao junak. Mušterija me upozorila da vani gori vatra i krenuo sam je ugasiti. Prolaznica je tada počela vikati na muškarca koji je bacio molotovljeve koktele. Pokušavao je pobjeći u tramvaj, no sustigli smo ga i zadržali do dolaska policije. Napadač je Hrvata, u njegovom pohodu stradao je jedino generalni konzul Vjekoslav Križanec, koji je završio u bolnici zbog udisanja dima, no i on je ubrzo pušten. On me izvijestio da je stanje njegovo zdravstveno dobro, da nitko nije ozlijeđen, da je minimalna materijalna šteta. On je u stalnom kontaktu i sa njemačkom policijom i situacija je potpuno pod nadzorom. Ostaje još samo riješiti pitanje motiva u kojem se nagađa cijeli dan. Svi su uspaničeni, iznenađeni, niko nije očekivao to. Kada su prolaznici čuli kako je napadač na tečnom njemačkom jeziku uzviknuo razbojnici, ratni razbojnici, to je na jedan način pretpostavljalo da su neki drugi motivi u pitanju. No policija je te razloge demantirala i kratko izvijestila da je napad motiviran osobnim razlozima.